Koji su simptomi divertikulitisa? Najčešći simptomi divertikulitisa uključuju osjetljivost na trbuh i probavne smetnje, uključujući plin i mučninu. Manje česti, ali ozbiljni problemi uključuju krvarenje i infekciju mjehura. U većini slučajeva, stanja će se riješiti s vremenom i pravilnim liječenjem, a većina ljudi se potpuno oporavi u roku od nekoliko dana nakon dijagnoze no brza je briga važna. Ako se divertikulitis ne može kontrolirati, to može dovesti do mnogo ozbiljnijih simptoma, uključujući dugotrajnu bol i potencijalno čak i smrt. Oni koji doživljavaju simptome ovog stanja trebaju što prije potražiti liječničku pomoć kako bi se osiguralo pravilno liječenje. Redoviti preventivni pregledi također će pomoći pri ranom otkrivanju problema kako bi se omogućila rana medicinska intervencija. U najjednostavnijem smislu, divertikulitis je upala probavnog sustava, posebice crijeva. I veliko i malo ljudsko crijevo obloženo je poroznom, mesnatom tvari koja može biti podložna iritaciji. Divertikulitis se događa kada se mali džepovi ili vrećice Poznati medicinski kao divertikula formiraju duš sluznice crijeva, a ponekad i debelog crijeva. Ove vrećice same po sebi nisu nužno problematične, a mnogi ljudi koji ih imaju nemaju simptoma. Simptomi se najčešće javljaju kada se bakterije skupljaju u pukotinama unutar i oko vrećica, što može dovesti do upale i u konačnici do infekcije. Jedan od najčešćih simptoma divertikulitisa je bol u trbuhu. Priroda ovog bola u trbuhu ili nježnosti može varirati među pacijentima. Može biti na i teže ujutro i smanjiti intenzite tijekom dana, ili može varirati tijekom dana ili se mijenjati zajedno s crijevnim pokretima. Početak boli također može varirati. To jest, bol može doći brzo i ozbiljno, ili se može polako povećavati intenzitet tijekom nekoliko dana ili tjedana. Većina ljudi je osjetljiva na dodir i kretanje, a istezanje ili naprezanje često pogoršava stvari. Naduvanje se također vrlo često javlja. Obično, nadutost je popraćena s rodnim problemima kao što su povećani plin ili nadutost, konstipacija i grčevi u crijevima. S tim u vezi, sindrom iritabilnog crijeva, IBS, može biti uključen. Naravno, bloating sama ili čak bloating zajedno s tim drugim problemima probavnog sustava kao zatvor ili plin nije nužno indikativni diverticulitis. Mnoge stvari, uključujući prehranu i način života, mogu utjecati na funkciju probave. Ljudi obično ne moraju biti zabrinuti ako ti problemi ne potraju nekoliko dana. Osobito ako ne reagiraju na promjene ili lijekove. Mučnina i povraćanje mogu također biti znakovi divertikulitisa. U teškim slučajevima krv može biti prisutna i u ljubotini. Ponekad ljudi mogu iskusiti groznicu, zimicu i intenzivnu bol u trbuhu. Mnogo rijeđi simptom divertikulitisa je krvarenje. Krvarenje je iz kolona i crijeva može se identificirati krvavom stolicom. Iako je važno napomenuti da nisu sve krvave stolice nužno znak krvarenja u crijevima ili debelom crijevu. Bez obzira na to, bilo koja krv povezana s pokretima crijeva treba upozoriti zdravstvenog djelatnika. U ekstremnim slučajevima pacijenti mogu imati i infekcije mjehura ili poteškoće s mokrenjem. Mokrenje može biti uključeno u slučajeve divertikulitisa ako se formira fistula, ili mala perforacija, koja povezuje divertikulu s mokrećnim jehurom. Iako je to češće kod muškaraca s divertikulitisom nego kod žena, to se svakako može pojaviti u oba spola. Rezultat je obično infekcija mokrećnog sustava koja može učiniti bolno mokrenje ili češće nego obično. Kada se ne liječi duže vrijeme, divertikulitis može rezultirati vrtoglavicom pa čak i šokom. Šok se često javlja zbog znatne količine unutarnjeg gubitka krvi i naknadnog smanjanja krvnog tlaka. U najtežim slučajevima ekstremni šok može dovesti do nesvjestice ili čak smrti. Pojedinci koji imaju u prošlosti diagnosticiran divertikulitis ili koji vjeruju da trenutno boluju od tog stanja trebaju što prije potražiti liječničku pomoć. Kao i kod mnogih medicinskih stanja, što se brže diagnosticira problem, to je veća vjerojatnost povoljnog išoda.